Prvo izdanje Adventa u Ivancu ispunilo je, čini se, očekivanja svih. I mali i veliki nisu krili zadovoljstvo brojnim sadržajima koji su se u proteklom razdoblju održavali u njihovom gradu. No svakako je najveće zanimanje, ali i radost, izazvalo prvo klizalište u gradu. Naime, na prostoru ispred gradske vijećnice, u samom centru, u sklopu Adventa postavljena je ledena površina veličine 250 četvornih metara. Pa o tome smo razmišljali i prethodne godine, evo odlučili smo ove godine, mislim da je pun pogodak, a prije svega veliki broj i same djece, što je bio smisao i cilj dovesti klizalište u Ivanec. Imali smo prvi tjedan malo i hendikep što se vremena tiče, ali evo produžili smo još tjedan dana. Iako je škola, ali evo u večernjim satima nakon završetka škole sve je puno. Na ono što je i smisao i cilj prvenstveno radi same djece i vjerujem da ćemo uspjeti i ove godine također, to je naprosto i smisao i cilj. Da se djeci omogući da i ove zimske praznike i zimsko vrijeme posvećeno je njima. U sklopu Adventa u Ivancu organizirani su i brojni popratni sadržaji u sklopu Adventskog sajma. Bogata ugostiteljska ponuda, Božićna kućica, Djed Božićnjak, kao i prigodni glazbeni program za kojeg su se pobrinuli članovi gradskih kulturnih udruga, učenici glazbene škole i župski zborovi. Najveću gužvu ipak je stvaralo klizalište, a u njemu su, prema očekivanjima, najviše uživali oni najmlađi. Dosta sam često u slobodno inače vrijeme i lijepo mi je. Je li misliš da je trebalo u Ivancu ovako lijepo? Da. Zašto? Pa zato kad neka djeca da se malo pokližaju, na primjer u slobodno vrijeme, da ne budu za mobitelima ili igricama. Kako vam ide? Kako ti se čini? Jesu dobri klizači? Dobri su neki, još malo i ne znam, ali će se naučiti kad imaju dobre trenere tu i dobro mi se čini. Lijepo je. Misliš da bi trebalo to nastaviti i dalje iduću godinu? Da, mislim. Sviđa mi se jako i volim to, zato kaj tu je baš lijepo, onda da kližeš se i to. Jesi znala već klizati prije? Pa znam se rolati, pa mi je lakše. Misliš da bi ovo trebalo biti i dalje, zašto? Da. Zašto? Pa zato što je tako predjeljeno, to sve napravljeno i onda se sva djeca mogu i odrasli klizati. Zadovoljstvo nisu krili ni roditelji, posebno oni hrabriji koji su se usudili stati na klizaljke. Među njima smo, a nakon napornog prosinačkog razdoblja ispunjenog brojnim glazbenim nastupima, naišli na frontmena kavalira Daniela i njegovu kćer Doru. Prvi put i sasvim slučajno evo, smo završili i ovaj klizalište i baš je lijepo da je to Ivanco tu i stvarno nam, baš nam je lijepo, jedno popodne baš super iskorišteno. Koliko put si opal priznaj? Niti jedan put još, jel da Dora, nema reći. Koliko put je tata pao? Ne znam. Reci mi, kome ide bolje, Dora, tebi ili tati? Tati. Svi klizači na ledenoj su površini klizali pod budnim okom instruktora i voditelja škole klizanja. Ja mislim da niko nije mogao očekivati zapravo tako dobre dojmove, jer ne možeš zamisliti kakva je to radost kod djece kad ju stvarno ne vidiš. Škola je prošla jako uspješno, svi su proklizali, a proklizali su i oni koji nisu išli u školu. Svaki dan sam se bavio sa djecom i stvarno mogu reći da je ovo pun pogodak, ne samo za Ivanec, nego za čitavo čovječanstvo. U klizalištu i sadržajima Adventa nisu uživali samo Ivančani, što dodatno potvrđuje opravdanost ove manifestacije. No svakako vesele i najave koje već sad stižu iz grada Ivanca. Ivanec je centar zapadnog dijela Varaždinske županije i nije čudo da dolaze iz okolnih mjesta, jer osim u Varaždinu mislim da nema klizališta nigdje drugdje. I da pače, svi su dobro došli i odmah mogu najaviti, ove godine ćemo također imati za Advent klizalište. Cilj je kad se zatvori centar, špica za promet, tada će biti puno veće i više sadržaja.